bavim se kognitivnom logistikom kao specijalnošću, ali predajem niz predmeta odnosno kolegija na studiju. Od zadnje sad se počeo specijalizirati u analizu diskursa i jeziku medija i sl. Naša dva fakulteta, Filozofski fakultet u Osijeku i Filozofski fakultet u Tuzli, imaju jako dugu tradiciju suradnje, čak i razmjene dosadašnje. Znači, profesori sa našeg odsjeka i fakulteta često su dolazili kao vanjski suradnici održavati nastavu. Kolege sa mog odsjeka su često dolazile i imali smo razmjenu sa vaše strane, tako da smo se jako dobro upoznali i upoznali smo se sa strukturom dvaju fakulteta, sa programima, tako da smo vidjeli puno ovih dodirnih točaka gdje bi se mogla dogoditi razmjena i gdje bismo sa obje strane profitirali. To što smo blizu je prednost, nikako nedostatak, znači prelazi se granica, ali se izbjegava ta jezična barijera, karakterom smo slični, znači naći ćete i s jedne i s druge strane, kao što sam ja našao u ovom s ove strane ovih 7 dana, prijaznost, prijateljski odnos i među studentima i među nastavnicima, znači ovdje me oduševila isto tako feedback studenata, naravno sa kolegama sam se znam i očekivao sam i potvrdila se dobra suradnja, tako da je srdačno bih pozvao i vaše studente, a i vaše kolege koje ćemo sad će se napraviti ta razmjena, da nas posjeti. I svakako bi opet došao ako se pruži mogućnost.